Izravne strane investicije u Bosnu i Hercegovinu u 2021. godini iznosile su 971 milijun konvertibilnih maraka. Podatak je to Centralne banke BiH. Iznos pokazuje da je trend stranih izravnih investicija u padu, što je očekivano s obzirom na pandemiju koronavirusa i nestabilnu geopolitičku situaciju u svijetu proteklih godina. Pandemija je dobrim dijelom zaustavljena, što budi optimizam i nadu kako bi se trend investiranja u BiH mogao preokrenuti i krenuti uzlaznom putanjom. No to samo po sebi nije dovoljno. Potencijali koje imamo moraju se jasno predstaviti potencijalnim ulagačima. U tom smislu, projekt Coral Business Consultinga i njihov koncept za gospodarsko umrežavanje i poticaj investicija na području jugoistočne Europe je način kako to i ostvariti. To su prepoznali i u Vanjsko-trgovačkoj komori Bosne i Hercegovine. Kako bismo povećali vidljivost naših kompanija na stranim tržištima, posebno na tržištu Europske unije, upravo slijedom toga Vanjsko-trgovinska komora daje potporu svim organizacijama, stranim investitorima i kompanijama koje povećavaju vidljivost naših kompanija na tržištima, svjetskim tržištima Europske unije i jugoistočne Europe. U tom kontekstu, kompanija Coral Investment za jugoistočnu Europu sa sjedištem u Njemačkoj pojavila se i tražila je zapravo partnere za suradnju kako bi povećala tu vidljivost i prezentirala kako naše županije, dakle i cijelu Bosnu i Hercegovinu, uključujući njene entitete, i posebice vrlo kvalitetne kompanije na tržištima Njemačke, Austrije i Švicarske. Prvi takav događaj desio se prije 15 dana u Mostaru, kada su najveće kompanije sudjelovale u tom događaju. Sljedeći događaj očekujem u Sarajevu, potom Brčkom, Banja Luci i tako dalje diljem Bosne i Hercegovine. Što je cilj? Cilj je zapravo da povećamo vidljivost, zapravo da prezentiramo naše kompanije na velikim izvoznim tržištima, uzimajući u obzir činjenicu da su ti logistički lanci snabdijevanja doista usporeni, posebice iz pravca Kine, da su te cijene strašno velike, da je nekada kontejner koštao $2.000, sada košta $20.000 i upravo slijedom toga veliki broj inozemnih kompanija želi raditi i kupovati proizvode u Bosni i Hercegovini. Kako bismo se adekvatno postavili i prezentirali te kompanije, moramo im dati priliku. Prednosti za strane investitore puno. Prostora za ulaganje ima, naročito na područjima infrastrukture, turizma, poljoprivrede, ali i mnogih područja industrije.